Evo dobro večer svima, 28 .1 2019. godine i ponedjeljak, 20. Je sati prošlo, kasnimo dvije minute. I kao što i svaki ponedjeljak ide nam redovni webinar. Danas smo pripremili neke nove informacije. Sve sam to ubacio u prezentaciju, tako da ćemo redom objasniti sve, skoro sve, ono što smo čuli i saznali ćemo vam reći danas, a neke stvari ćemo ostaviti i za privatne razgovore i za info sastanke po gradovima, jer već sljedeći tjedan krećemo sa Ljubljanom, Rijekom, Zagrebom i onda nastavljamo i dalje, napravit ćemo uskoro plan, tako da budete pravovremeno obavješteni moje ime je balint kao i svaki put kada ja govorim za one koji me još ne, ne poznaju sinoć smo se vratili iz slovačke bili smo tamo tri dana i seminar je bio odličan jedan dan je bio seminar drugi dan je bio ovaj trening imali smo trening od strane top eksperta František Solara, koji je inače član upravnog odbora Skyway Capitala i je regionalni voditelj za Slovačku i Češku, ima najveću organizaciju u Skyway Capitalu. A prvi dan je na seminaru bilo dosta informacija od raznih predavača iz Skyway Capitala i ja sam to sažeo u sve u ovu prezentaciju pa ćemo onda sve tako i proći. Evo, dakle, čuje se i dalje, nije ton otišao, vidim ovdje, da li možda malo da smanjim ton, jer je ovdje na 80%, ili će biti dobro i ovako, ne, treba. Dobro, odlično. Evo idemo onda zagaziti u prezentaciju. Ok. Samo ukratko za one koji nas prvi puta čuju, da objasnimo što je Skyway u nekoliko rečenica. Dakle, potpuno nova generacija transporta, što do sada, ako i vidite neke slične stvari u svijetu, na YouTubeu ili tako na web stranicama, je potpuno nova, drugačija tehnologija, dakle nema veze sa ovom sadašnjom tehnologijom koju su do sada koristili. Osnivač skyway je gospodin Anatoli Junicki, inženjer, on je inače inženjer visokogradnje, i 40 godina svoga života je uložio u ovaj projekt, koji je osmislio, skicirao, dorađivao da bi nakon više godina, točnije 2014. osnovan Skyway kao GTI, Global Transport Investment, matična korporacija. A danas nakon četiri godine, još nije prošlo pet, ima negdje, ima 600 visoko kvalificiranih stručnjaka zaposlenih i 800 još djelatnika koji rade u proizvodnji, u projektiranju, u inženjeriji i sve općenito znači što je potrebno. Za 10 godina je Junicki rekao da će biti oko 100.000 tisuća zaposlenih u ovome koncernu. Jer se gradi jedan veliki svjetski megakoncern, a mi smo sudionici toga. Skyway kao kompanija, ona se brine za proizvodnju i za gradnju, a mi smo članovi Skyway Capitala. Skyway Capital je sestrinska kompanija koja ima ugovor sa Skyway, je sa matričnom kompanijom. Imamo jedan novi ugovor na 10 godina koji je potpisan sad prije nekoliko mjeseci i svi oni koji budu željeli dalje nastaviti raditi sa nama imat će posao osiguran u sljedećih deset godina i o tome ćemo malo isto još uh, govoriti. Trenutno je 400.000 ljudi investiralo u ovaj projekt. Još uvijek se traže novi investitori i tražit će se još i 10 godina, jer ovo što smo sada odradili nakon završetka 15. faze. Kreće se u financiranje ciljanih projekata i to ćemo moći dalje znači, isto raditi. <gled> što je razlika između ove tehnologije i onoga što smo do sada čuli? Razlika je ta da <gled> Pokreće se sa električnim pogonom, ali je postavljeno na stupove od 6,5 do 15 metara u gradu, a van grada čak i do 35 metara ako je to potrebno. Sao malo ovdje kod mene lupaju, zaboravili su da držimo webinare, pa ću to odmah ja javiti. <kluh> Valentin je kupio jedan ormarić i sada ga sastavlja, zaboravio da se nemoj lupati. Evo ga, i to smo riješili. Da i možemo na miru raditi. Dakle, i nova tehnologija potpuno znači na novim trasama se gradi. Ova vozila ne idu dolje na, na asfaltu, dolje na šinama, dakle samo tako podignuto i to je razlog što imamo najsigurniji promet i eh, ono što je još bitno, eh, sprečava nastajanje gužvi, odnosno junitski uvijek govori da je ova tehnologija i Skyway eh, rješava probleme prometnog kolapsa, u gradu i van gradova. Dakle, to je jedno rješenje koje će se nuditi svim gradovima u čitavom svijetu, a jako dobro smo krenuli i nastavljamo znači ovim stopama. Do sada je izrađeno više vrsta vozila, što putničkih, što teretnih, i oni su većinom veći certificirani, dakle imaju dozvolu za javni prijevoz, i imamo potpuno znači komercionalna vozila koja danas mogu ići u promet. A po svemu sudeći, za 3-4 mjeseca ćemo moći vidjeti uživo, možemo mi već to vidjeti u Ekotehnoparku Bjelorusije ova vozila, i vozili smo se mi prošle godine, ali prvi komercijalni, komercijalne vožnje će biti završene u tom projektu u četvrtom mjesecu, dakle već u petom mjesecu u Ujedinjene Arapskim Emiratima ćete moći platiti kartu i provozati sa ovim vozilima. Ono što je danas postaje trend zbog globalnog zatopljavanja i sve više zagađivanja gradova, mi startamo sa time. Dakle, mi se nećemo morati šaltati kao što to rade autoindustrije, danas proizvođači dizela sve manje i manje će proizvoditi da bi za nekoliko godina to nestalo, tako će i benzinci, ide se sve više na električna. Dakle, mi sada već idemo na obnovljive izvore energije, solarne i vjetroelektrane koje proizvode električnu energiju za ova vozila. I to će se za sve projekte, vidjet ćete i uživo jedan projekt gdje će se upravo tako nešto gradi. Alex Hodejev je član upravnog odbora Skyway Capitala i on nam je prekičer na prez, svojoj prezentaciji predstavio nekoliko stvari, a upravo ovo što vidite to je tvornica u Minsku, u industrijskoj zoni u gradu i ona se opet proširuje često sam znao spomenuti da je tvornica se proširila duplo pa su skladište utrostručili evo sada kapacitet se proširuje i ono što nas raduje ova godina je priprema za serijsku proizvodnju to je jako važna informacija jer smo došli do tog koraka da sada više nije upitno da li se isplati investirati u Skyway nego koliko investirati jer prije četiri godine prvi investitori su mogli gledati skice, neke e, planove, a mi danas imamo gotov proizvod, konstrukciju, priprema za serijsku proizvodnju i grade se prvi ciljani projekti a uskoro i na e, svim kontinentima u svijetu. Trenutno je tvornica kapaciteta desetak vozila u Minsku, a serijska proizvodnja će se širiti i na Europu, prvenstveno Slovačka, od tamo će krenuti i u Emiratima će isto graditi tvornicu koja će proizvoditi serijski dakle ova vozila za potrebe tamošnjih ciljanih projekata. Ovo je jedna slika koja je snimljena nedavno. to je vozilo Unicar, odnosno VIP Unicar i to je prava slika, ona se VIP Unicar je već sada i završen, ali ga ne smiju još objaviti, ali su nekoliko slika stavili a ovo je bilo prije možda mjesec dana, ja mislim slikano, da, tu negdje poslije nove godine, i ono što je Alex rekao, da je ovaj e, Unicar sklopljen u roku od šest mjeseci. Dakle, rečeno je da je završeno, a za jedan automobil je potrebno oko dvije i pol godine. Dakle, stvarno je toliko jednostavna tehnologija, a opet jako praktična, i ovo je unutrašnjost unikara, a vidit ćemo kasnije i vanjski dio. Ovdje možemo isto vidjeti nekoliko vozila koja su predstavljena za projekt u Dubaj, točnije u Šarđi to je industrijska zona i sigurno ste mogli vidjeti ovi dana puno materijala je bilo i video materijala a čak evo ova, ova slika što, što sada možemo vidjeti princ znači tamo u Dubaju Mohamed je na svom Twitter profilu sam napravio odnosno stavio ove slike i napisao tekst o Skywayu da se uvodi u Emirate. Ova vozila izgledaju stvarno moderno i futuristički, izuzetno su dobro prihvaćena na 16 svjetskih sajmova su se oni predstavili i svi ljudi koji su, sluša, koji su gledali su bili oduševljeni, pa evo i mi zadnji puta sada kad smo bili 21.9. prošle godine u Berlinu, mogli smo posvjedočiti koliko je bilo uvijek gužve na ovome Skyway štandu. Tu u desnom uglu možete vidjeti Partizan, Hotel Partizan, to je ima dobar naziv, to je u Slovačkoj, tamo 15 km od grada Brezno, i u šumi je to, to je skijaški centar, i tamo ima, ima već sada dosta turista, skijaša, koji dolaze i na skijanje i na odmor, i u tom hotelu smo bili. Ovu sliku možemo vidjeti iz Dubaja, odnosno Šarđa, tu dolje vidite solarne elektrane, dakle i oni isto su krenuli sa time. Ima jedan zanimljiv projekt, doćemo i do njega, u Africi obala Bjelokosti, tamo je dogovoreno 6 km, a upravo će Skyway njima riješiti problem dovođenja struje, odnosno opskrbu električnom energijom. Jer, kao što je Maslov rekao, dok su bili na aerodromu, na aerodromu je četiri puta nestalo struje. Možete misliti koja sigurnost je onda tamo što se tiče prevoza. Alex nam je dosta govorio o ovom projektu, ali to su veće informacije koje znamo o tom projektu Šarđa znamo da su emirati sve isfinancirali i u devetom mjesecu je počela gradnja a sad u četvrtom mjesecu bi trebala biti završena 10. do 11. četvrtog Skyway Capital organizira tamo jedan seminar, ali mislim da će to biti zatvorenog tipa, neće svako moći ići, ali još će nas to obavijestiti o tome. Dakle, već u to vrijeme oni možda očekuju da će se puno toga vidjeti. Još što je govorio Alex, da je samo prije četiri godine, kada je započela gradnja u Ekotekno parku i pokazao je sliku prve bušotine i prvog kamiona koji je dovezao beton u Marinu Gorka, a Evo, mi smo sada 4. 8. prošle godine i nas 5000 smo mogli puno toga vidjeti znači koliko je izgrađeno za tako kratko vrijeme, nekoliko trasa, nekoliko vozila i sve u voznom pogonu i sve znači za testiranje. Tu je objašnjavao planove za 2019 kao Skyway, kao iPhone, znači tako neke usporedbe radio, dakle vrlo visoka tehnologija i naravno naš uh, Unibus koji juri 500 km na sat, koji će sad u četvrtom mjesecu ići na testiranje u šarđu i tamo ćemo uh, tražiti uh, sve dozvole. Junitski je rekao 6-7 mjeseci, on očekuje da će uh, biti ta homologacija dok se sve dozvole ne dobiju. Naša Irina Volkova nam je isto rekla nekoliko zanimljivih informacija. Prvenstveno je spominjala ovo što često ljudi pitaju da mi u biti Skyway Capital ne prodaje dionice. Dionice prodaje preko dionice se mogu kupiti na burzi preko brokerske kuće. I to je točka. Znači, Skyway Capital nudi jednu mogućnost crowdfunding investiranja i zato mi ne smijemo reklamirati da se prodaju dionice jer to nisu dionice, dakle mi sudjelujemo u tom projektu kada kompanija izađe van na burzu onda će biti dionice. I to su pravila, to se zakoni. Ako u nekim zemljama neko to provjeri, onda Skyway Capital može imati problema i imao je u mnogim zemljama upravo radi toga. I za to je jedini razlog zašto ne smijemo reklamirati dionice. Ja mislim da je to svima jasno jer e, nismo brokerska kuća. <gled> Inače, e, Skyway Capital garantira da ćete vi dobiti dionice jer imate onaj registar dionica u back office-u. Sada se formiralo formirao se taj holding 3 i iz tog razloga mnogi koji ste platili dionice, koji ste kupili pakete dionica ne vidite još kompletno sve. Trebamo se malo strpiti i to će se uskoro vidjeti, ne trebate ništa brinuti, znači neće nikome ništa nestati. Web ured Skyway Capitala je na 24 jezika preveden, suport telefonski na 6 jezika, chat možete na 10 jezika, imate 20 mogućnosti uplata u Skyway Capital. Dakle, to su tako neke tehničke informacije, i ono što je Irina rekla, to je sada službeno potvrđeno i van konferencije regionalnih kuratora, a to je da je Junicki rekao da ove godine se završava financijska konstrukcija, znači svi 15 faza, ako dođe do 15 faza, nije bitno sada da li će 13. ili 15. biti gotova, ali ove godine svakako se završava financijska konstrukcija. I e, zato su mnogi partneri se pitali, dobro, a ako se to završi, što ćemo i dalje raditi? Pa upravo onaj, e, onaj gospodin desno od nje je njezin suprug, Vladislav Volkov, on nam je onda pričao o onome što nas zanima za sljedećih deset godina. <gles> Biće jako mnogo iznenađenja u 2019. godini, ali ćete biti pravovremeno obavješteni o svemu tome. Jedno od velikih projekata koji već počinju se graditi, znamo da se gradi u Abu Dhabi, znači pametni gradovi u plitkoj vodi i Skyway će vršiti transport, a pregovara se sa jednim novim projektom 8 do 10 milijardi dolara znači gradovi i transport i to, to će biti isto jedan veliki mega projekat idemo dalje Vladislav Volkov znači on je direktor za odjel ciljanih projekata i on nam je tu predstavio ove pametne gradove koje do sada nisu bili u planu, ali su dogovoreni i oni će isto biti, znači ići će se na gradnju takvih gradova. to je isto znači povezano ovo što sam rekao u Plitkoj vodi. Izgledaju, to su sve gradovi koji izgledaju danas futuristički, a za godinu dvije, tri će milijuni ljudi živjeti u njima, jer dolazi taj trend znači čistih ekoloških gradova i to je sada ljudima prvo onih dubokih džepova, a kasnije će to biti znači dostupno i za ostale gradove. Pošto je Skyway Capital sad 4.8. službeno potpisao novi desetogodišnji ugovor, sa Unitskim, to je rezultiralo da imamo što raditi, znači osiguran posao, i rezultiralo je tome da je Skyway Capital malo promijenio neke stvari i oni će se od sada brinuti o mnogim ciljanim projektima, prvenstveno u Europi, ali nešto i u Aziji. I meni se ta prezentacija najviše sviđala. Dobit ću tu prezentaciju od njega, tako da ćemo imati original slike, a ne ovo što sam ja slikao, ali za danas mislim da je dovoljno da vam prenesemo. Volkov je malo govorio o nekim stvarima sada rade na, samo da vidim još sljedeće slike, nije. Ovo su ti, dakle, eko kuće koje je junitski, imamo, ima već i predstavljeno i znamo da u Abu Dhabiju se radi. I to su ti linear city, odnosno pametni gradovi. I e, znamo da ima e, proizvodnju humusa Skyway i to se već ne testira nego koristi ima jedan vrt e, i u ovome u Marini Gorka u Eko parku ima taj vrt koji mi nažalost nismo obišli e, prošli put, ali ove godine kad budemo išli onda ćemo malo i to poslikati. I taj humus se proizvodi i prenosi se i u Dubai, pa će i tamo biti isto tako znači postavljeno. Ovo je, predstavio ova vozila, ovaj Unicont, <gled> Unicont koji ima dva, dvije vrste, 20 i 40 metara, i on, on je isto sada u proizvodnji i on će biti isto prikazan i certificiran u Dubaju. Jer tamo će služiti za prijevoz robe svih tih 200 kompanija koje budu tamo imali svoj istraživački centar. Znači sa brodovima kada dopreme svoju tehnologiju i urede laboratorije, SkyWay će biti glavni znači, za prijevoz te robe. Isto. Planinski tip Unibajka i Unikara je predstavljen i on će sada poslije četvrtog mjeseca krenuti u proizvodnju do 37 stupnjeva visine, a predviđeno je za projekt u San Bernardinu u Švicarskoj, plus moći će prevoziti i skije. Dakle, za skijaški centar, upravo to je projekt koji je potpisan i naravno, jel, većim dijelom je isfinanciran, a jednim manjim dijelom će Skyway financirati. Sada se pregovara i da se i veći dio financira, ali to su još u pregovorima znači od strane Skyway Kapitala. Onda je on ovdje govorio što se sve događalo od 2015. Do, do sada. Ja to sada neću vama ponavljati jer manje više znamo što se to događalo. Uz 23 zemlje su zaštićeni patenti. Imamo žive ciljane projekte. E da, te ciljane projekte će oni gotove predati gotove Skywayu jer matičnoj kompaniji odnosno Unitskom jer e, žele rasteretiti veći dio rada i na taj način, znači Skyway Capital će sada raditi neke stvari što i matična kompanija i zato je imenovan Vladislav Volkov. Evo kaže Ljubomir da ima slike vrtova, pa super, eto ako ima koja lijepa slika pošaljite na mail pa ćemo onda to ubaciti isto u prezentaciju. Hvala unaprijed. Vladislav Volkov je direktor ciljanih projekata za Skyway Capital, dakle ne za matičnu kompaniju, i znači on je sada to imenovan. Ovo, su, ovo je jedna zanimljiva slika još poslije Prvog svjetskog rata, kako su ljudi već tada bili domišljati i rješavali na ovaj način već je tada bila ideja napravljena, ali evo nitko to nije realizirao. Naravno mi nećemo takve graditi, nego otprilike ovakve stanice i dakle, bit će to sasvim novo i jako moderno što se toga tiče. Jel? Ono što je bitno kod ciljanih projekata je to da je povrat bio od 5 do 11 godina. A sada se rade takvi ciljani projekti da povrat bude do 5 godina. Znači povrat investicije ili oni koji znaju šta je cash flow, znači da se novac vrati, uloženi novac vrati u roku od 5 godina. gradi se na 100 godina, dakle da trajnost bude 100 godina i davat će se 50 godina jamstva, znači 50 godina garancije na ciljane projekte. E sad, ovo je slika koju su rekli da ne objavljujemo, ali ja nisam mogao izdržati. Zašto da ne objavljujemo? Uglavnom ciljane projekte koje su, koje su objavili prije nego što su realizirali i dobili kaparu, dakle onih 15 do 25 posto velike druge kompanije, moćne kompanije, oni to kažu samo neprijatelji su uništili i mnogi ciljani projekti su jednostavno uništeni i zato je unicki se okrenio malo više. Europi i Dubaju. Ali ja mislim da ako sada kažemo Talin u Estoniji, jel me čujete barem? Ako ne vidite slike, da li se čuje? Možda je mene izbacilo? Ne. Čuje se i vidi. Dobro, onda je neka greška kod vas. Ako ne čujete, ne vidite izađete van, vratite se. E, Tako, ok. Evo ovako, znači, ovo su živi projekti koji su ili u pregovoru, ili su već potpisani, ili su skoro realizirani. Dakle, Talinu, Estoni, Moskva, Moskva prsten oko Moskve, tri aerodroma povezivanje, znači to je jako ozbiljan projekt, veliki, Onda Vijetnam, Indonezija, Belgija, Saint Petersburg, Nizozemska, Obala Bjelokosti, Nida, Litva, pazite Litva, gdje je bilo problema sa sudom i država je mora mala platiti, to su baš spomenuli. To im je bila jedna dobra investicija, jer kao da su jako dobro investirali, dobit će 10 milijuna dolara od štete. Riga Latvija, Džorđija, San Bernardino i Vilnius. Evo, to su gradovi koje Skyway Capital pregovara i dogovara. Evo, idemo sada ovako. Onda imamo Australiju projekt. Tamo su samo zbog zakona. Znači, samo zato stoje projekti jer se treba dobiti dozvole i zakonski papiri se rješavaju, znači samo se to koči, ali ovo su isto mega projekti negdje 80 milijardi dolara, znamo da Australija je ogromna, znači skroz okolo Australije. E to je prvi puta sada javno prikazano gdje će biti ti projekti. Onda imamo Sankt Petersburg. Ovdje možete vidjeti, to je oko 220 km to je projekt isto koji je projektiran i rade se znači dogovori oko financiranja. Onda imamo obal bjelokosti u Africi, to je prvenstveno 6 km i ono što sam spomenuo za opskrbu jer ska je već će graditi i solarne elektrane tako da osigura dovod, bezprijekoran dovod električne energije inače ovdje je jako puno ljudi i ušlo kao investitor kao i u Nigeriji i izuzetno pozitivno je prihvaćen Skyway u, toj, u tem dvijema afričkim zemljama ovo je Nida rekli smo znači Litva i to je projekt, ne znam koliko je ovdje dugačak, brzina će biti 120 km na sat, maksimum je 150 i pet stanica će biti ovdje. Evo ovo je znači isto jedan projekt za koji ja evo do prekjučer nisam znao. Onda e, pregovara se sa nekoliko to nisu sada još otkrili jer je rano za davanje informacija. E, za luke znamo da do 10 e, km se može graditi luke. Ovdje sada piše 25 ili više, ja znam do 35 metara dubine mora. I, e, pregovara se sa nekoliko svjetskih luka. Ono što znamo je Abu Dhabi i Indiji dvije luke, a ovo je nešto sada novo, jer to preko skyway kapitala ide, ali to nam nisu smjeli još otkriti. Znali su da će neko slikati ovu pre, njegovu prezentaciju i pokazati, i zbog toga to nisu. Onda imamo u Vijetnamu Dong Mo Park, to je otprilike nekih 10 minuta vožnje i oko 50 milijuna dolara će koštati taj projekt. Znači 9 km je, a znamo da je u Vijetnamu isto, to je mnogo ljudna zemlja i evo, drago mi je da je ovaj živi projekt. Znači akti, aktivni projekt o kojemu se pregovara i radi. Onda imamo Riga, Latvija, prekrasan grad. Bili smo tamo 2016. godine na prvom međunarodnom seminaru za regionalne voditelje i tamo sam isto dobio jednu veliku potvrdu zašto je ovaj posao, ovaj projekt tako veličanstven. Dakle, u Latviji, to je znači sve Europska unija, Estonija, Litva, Latvija i e tu se može to je isto jedna slika onda imamo belgija ovo nije otkrio koji je grad znamo da je Skyve i u belgiji imao problema upravo zato što je belgija postala zemlja koja je najviše investirala u europi dakle prešišala je čak i češku koja je bila vodeća, tri puta veći promet su radili neko vrijeme i u Belgiji sada isto jako dobro se radi. E, za dva tjedna u Belgiji je veliki međunarodni seminar Skyway Capitala i tamo su svi regionalni voditelji pozvani i svi e, od mastera pa na više. E, tako da će tamo biti. Uh, ovdje se vidi znači dionice koje se pregovaraju i evo dakle i sa vlastima su uspjeli sve izladiti odnose tako da nema nikakvih problema. Uh, to je znači ovaj Flanders Expo, to je uh, Sajam. onda taj park i Gelamko Arena. Evo, u biti to je ovaj Gen Sint Peters, to je u stvari to mjesto, mislim. Uglavnom, evo to je isto jedan projekt u Europi. I San Bernardino, on se nalazi na 2066 metara visine. I tu su oni sada bili nedavno. Znamo da je projekt isfinanciran i da se rade tehnički uvjeti inače vrlo nedostupno jako lijep krajolik u švicarskoj oni su bili tamo i rekli su da će to biti jedan od najljepših krajolika i izuzetno težo, teško za za doći tamo i Skyway je idealno znači, rješenje za San Bernardino, a mi znamo da će to biti projekt koji će vjerojatno prvi biti u Europi, znači Tallinn, San Bernardino i San Marino, to su ta tri europska projekta koje trebaju početi graditi. Ovdje je sama završnica, znači tehnološki uvjeti se postavljaju. Oni su to malo slikali iz auta kad su bili i označili su, znači, to je taj, znači, odavde će se to graditi dalje na, na visinu od 2066 m tako da se povežu. Ići će znači i Unibike i Unicar koji mogu prevoziti skije. To su gotovi proizvodi, znači komercijalni proizvodi, dakle ovo nisu e, vozila koja će se testirati, to su vozila koja su dobila homologaciju, patentirani su, e, vozila su e, isprobana, vozilo se sa njima i mi smo se vozili, dakle e, može odmah ići u realan projekt. Ima još novosti, e, u proizvodnji bit će predstavljen ove godine, Uh, Unispeed koji prevozi 300 ljudi i Juri 500 km na sat. Ja mislim da će njega posle četvrtom, petom mjesecu početi proizvoditi, ali sad se vrše pripreme i to je jedan od razloga zašto su i počeli proširivati opet tvornicu. Vidite da i po ovoj zimi minus 8 je bilo neki dan u Minsku, oni isto tako grade. Ovo je jedan tipični primjer, jedne stanice na dvije razine gdje se mogu kombinirati gradski i međugradski promet evo to, o tome smo govorili znači pametni gradovi zelene kuće eko eko kuće koje će se graditi i sve više i više je trend e, vraćamo se malo opet u šarđu u dubai ovo nam je prvi projekt i to će ostati zabilježeno u povijesti, jer u četvrtom mjesecu prošle godine predstavnici Emirata su došli u Ekotehnopark, potpisan je ugovor isti mjesec, u petom mjesecu su krenule pripreme tehničke uvjeti, u devetom mjesecu je prerazana vrpca i počela je gradnja. I sad u četvrtom mjesecu treba biti završena gradnja. Prve faze 25 km brzine od 150 znači za UniCar i 500 km, a ujedno će to biti i tesna staza, jer znamo da u Ecotekno parku nisu dobili šest mjeseci dozvolu i to je malo unazadovalo projekt i zato je Unicki potpisao sa vlastima u Dubaja da se tu napravi odmah i ta tesna staza. Jer negdje treba testirati Unispeed i brzinu od 500 km i dobiti znači homologaciju. Jer to nije neki proizvođač automobila koji ode na neku pistu, asfalt i testira i dobije homologaciju. Mi moramo sve iz početka raditi. Tu će se graditi inovacijski centar akademije za školovanje, obuku stručnjaka koji će raditi na tim projektima i koji će upravljati na tim projektima. Odmah nakon četvrtog mjeseca kreće druga faza, dodatnih 60 km komercijalne trase, isto 500 na sat i negdje pred kraje godine, rekao i u 11. mjesecu po planu, bi trebala krenuti treća faza 60 km brzine do 1250 km na sat. E sad taj taj tip prevoza je opet nešto potpuno novo i onda to će isto biti znači i testiranje za 60 km znamo da je konkurentska firma radila mislim nekoliko stotina metara ne znam sada nije koliko a ovdje 60 km se može znači testirati <gled> za burzu naravno ne, bilo bi neozbiljno da sada kažu neke datume idemo redom kako ovi projekti budu saživjeli gradili li se kako ona nominalna vrijednost od jednog dolara postane realna vrijednost, tako će kompanija i izaći van na burzu, a ako ovo sada, ove godine, ovi projekti krenu izgradnju, onda nema, ne, nema nikakvih zapreka da sljedeće godine kompanija ne izađe na burzu. Tehnički ona bi mogla i krajem ove godine izaći, na, na burzu i, ali ja mislim da je uvijek bolje da bude što jača ima informacije Imam. ovdje možete vidjeti na Googleu je već google je postavio da je skyway inovativni centar stavljen mnogi naši suradnici iz nizozemske iz belgije iz estonije litve su bili tamo tako da su snimali i video uratke i slike a ove slike isto ste mnogi već i vidjeli a vidite kont, on će biti glavni za prijevoz i ovo će uskoro biti znači realizirano ove, ove ova skladišta onda zgrada za primanje gostiju zgrada za edukaciju, otprilike, znači, ovo su projekti i po tim projektima se to sada tamo gradi. Sve ono što ove godine se izgradi i sva dobit, 20% neto dobiti, sljedeće godine za ovu godinu dobit, znači sljedeće godine isplaćuju dividendu. To su rekli već nekoliko puta, ali evo nije na odmet da i to pokažem, ponovimo. E tu su već govorili o o ovim kontrolnim sobama, kako će to sve znači funkcionirati. Tu možemo vidjeti Unicar, taj VIP Unicar, stvarno će to izgledati futuristički i to će nam biti najveća svjetska reklama jer Dubaj je počinje biti i e, centar ekonomije i sve više želi privlačiti s, e, ove e, kompanije e, svjetske kompanije da imaju svoja sjedišta tamo u Dubaju. tu možemo vidjeti e, jedan, e, jedan nosač jel? Ja, kako će to izgledati tamo u Dubaju, dakle mora biti nešto posebno, nešto drugačije i jako lijepo za vidjeti. Ja ne znam, ove, ovi kablovi, vjerojatno su to zbog tih vjetrova tamo, da to stoji čvrsto. Ja mislim da je zato, jer nismo evo o tome pričali sa nikim. VIP Unicar. Unutrašnjost VIP Unicara možemo vidjeti da ima dvije preklopne stolice. I spazite sad, to je za poslugu, znači za stewardese, dvije posluge i imamo za dva putnika. Zato je taj Unicar, VIP Unicar, znači sa kožnim sjedalima, super udobno i da ti Arapi kada putuju da im neko doda čašu narančinog soka ili šampanjca imaju dakle sa sobom i stewardese. Još nekoliko slika o tome dok ne dobijemo sve više pravi slika, ali vi znate da smo mi krenuli 2016. sa vizualizacijama, sa ovakim slikama, da bi svakih neko određenog vremena dobivali prave slike koje uvijek možemo pokazivati. Evo sad vidim u mojim napomenama da u onom projektu Moskve, osim tog prstena, dogovara se i reciklaža otpadnih tvari, dakle naški rečeno smeća, znači za reciklažu, i to je isto jedan ogroman projekt za tako veliki grad kao što je Moskva. Zatim, ovo je neslužbena fotografija, ali smo je stavili, kako će iz Šarđe, znači do Dubaja, biti povezano, pa onda Abu Dhabi, i tako dalje, znači na Katar, i onda sjeverno ovdje, isto znači povezivanje skroz do Turske, Rusije, znači ovdje, ovdje će se u Emiratima to sve početi graditi. Ovo je projekt u Abu Dhabiju, tu znamo da je milijardu i pol dolara investirano i rade se temelji, uskoro kad se završe temelji betoniranje, onda će se početi graditi znači ove zgrade i povezivanje na kraju sa Skyway tehnologijom. Znači govorili su o dva projekta, Sankt Petersburg i Moskva, a ovo je onda jedan projekt koji isto treba dogovoriti, a ovo će biti jedan do sada najveći projekt u Skywayu, Znači 8500 km do vladivostoka i to ide brza, pruga i teretni, ali napominjem ovo još nije, nije potpisan ni memorandum, nego se razgovara sasada o tome. Prvenstveno se razgovara sa bankama koje bi eventualno financirale barem 70% jer to ja ne znam, 100-200-500 milijardi dolara nemam pojma. To je ogroman projekt, koliko će to biti. Manje više, ovo smo već i rekli. I ono što je gospodin Solar František govorio, da ovo financiranje ovih 15 faza, što se tiče našega posla, je bilo zagrijavanje, a bit će sada nove mogućnosti za investicije i imamo temelje za jedan ogroman svjetski posao i opet je ponovio, znači deset godina osiguran posao gdje svako ko bude želio graditi karijeru, doći na lidera, mastera, eksperta, top eksperta, kasnije vjerojatno i veće poslovne nivoje, to će se moći sa ovim ciljanim projektima koji će biti izuzetno zanimljivi. Po meni, za dvije, tri godine kvalitetnog rada svako se u Skywayu može osigurati budućnost. Jer dok smo radili neke poslove koje su bila investicije, pa dobivali neke dobiti, to su bile uvijek visokorizični poslovi, a kad smo radili sa proizvodima dok je e, funkcionirao taj posao dobro je ali pojavila se nova kompanija atraktivnija ljepše pakirani proizvodi i jednostavno ljudi su otišli dalje u Skywayu mi sada možemo zarađivati i od bonusa ali ono što je najvažnije kupujemo si e, pakete dionica koje će kotirati na burzi i mi ćemo imati pravu vrijednost znači pravu sigurnost i po meni dvije tri godine je dovoljno aktivnog rada da se svako osigura budućnost Imaćemo ćemo deset godina i e, mislim da svako može sebe naći u tome naravno e, svako može biti samo investitor ali ako netko želi može si graditi karijeru jer u e, svakom slučaju pokazalo se da u ovih četiri godine koliko kompanija radila da je uvijek isplaćivala i zaradu, i bonuse, i bez ikakvih problema. Crowd investing, dolazi investitor, investira u neki projekt, kada prođe određeno vrijeme, on ostvaruje dobit. Tu dobit može reinvestirati, kupiti dodatne dionice, može i prodati, pretvoriti u novce, kriptovalutu, to je njegova stvar. Mi radimo preko... <klično> Skyway Capitala, sjedište je u Moskvi, registrirano u Engleskoj i ovako izgleda. Investitor ulaže preko Skyway Capitala u GTI, znači u matičnu kompaniju, oni investiraju u razvoj proizvodnju, ispitivanje promociju i to bio se Skyway proizvod. Dakle, jedno vozilo, tehnologija, pruge, luke, znači sve ovo što je Skyway napravio. Pakete, samo ću kratko, znači imamo pakete od 1000 dolara jednokratno, dva mjeseca po 300 dolara, to možete vidjeti u back office-u, dječje pakete 65 dolara mjesečno ili 150 dolara mjesečno, i ovo čini mi se da je 10. drugog će se diskont ponovo smanjivati. Irina Volkova rekla da će sada svaki mjesec i pol dana se smanjivati diskont i na taj način se ubrzati znači i isto financiranje. Reći ću nešto i o tom holdingu 3 na kraju. Premium pakete imamo jednokratne za velike investitore od 25.000, 50.000, 100.000 i 150.000 dolara ili mjesečno 500.000, 2.500 i 5.000 dolara mjesečno. To se svako može odabrati po svojim mogućnostima i željama. Najmanji paketi su već dostupni od 25 dolara mjesečno na 10 mjeseci, do 200 dolara, znači to su četiri najmanja paketa. Za pojedinosti se obratite vašim sponzorima i u back office -u. Na chatu imamo i hrvatski jezik od 8 do 16 sati svakim radnim danom, tako da nemamo problema sa time. Ako netko želi jednokratno, već od 15 dolara može dobiti 240 dionica, za 1000 dobije 41 tisuću ili za 150.000 dobije 11 milijuna i 250 Za sve pakete dionica ćete dobiti certifikate. Kada vam se pojavi u meniju moje investicije, moji certifikati, onda ćete moći platiti 10 dolara i naručiti na kućnu adresu. Oni će vam odštampati i u originalu poslati poštom. Između 2 i 4 tjedana iz Moskve vam šalju iz ureda Skyway Kapitala. Nije obavezno naručivati jer digitalni će oni vrijediti, ali ako želi znači imati fizički certifikat to može uraditi. Što se tiče tokena, razgovarali smo sa Aleksom, i on nam je potvrdio da će u trećem mjesecu biti gotov, gotova ona bijela knjiga, white paper, a onda će znati više informacija reći sa partnerima iz Dubaja rade token i preko njega će se financirati ICO i IPO. Milijardu tokena je izdano, 500 milijuna dolara oni žele znači skupiti od tih tokena i onda će se financirati znači sa tim tokenima transport solarne elektrane, eko stanice, blockchain platforma i humus sadnja zelenila. Ići će od 15 do 25% sa partnerima, a za vlastite ciljane projekte će Skyway isto znači to će sve biti sad u ovom desetogodišnjem planu 300 do 400 ciljanih projekata vlastitih žele isfinancirati u sljedećih 10 godina. Što više bude Skyway sudjelovao u većem postotku, to će biti veća vrijednost dionica i naravno veće dividende. Evo ovo sam preskočio, što se tiče dionica ići će na londonsku i na tokijsku burzu, a što se tiče tokena bit će na svim velikim burzama gdje će se moći i tokeni razminjivati za dionice. O, ne za dionice, nego za razne kriptovalute ili fiat valute, znači dolar, euro, bitcoin, ethereum i tako dalje, znači ostale tokene i koine. <gled> još nisu govorili da li će ovi tokeni biti, znači sa tokenima moguće plaćati, ali to će vremenom biti. Prodaja tokena mislim da neće biti još sigurno 3-4 mjeseca, jer ipak oni još znači, pripremaju neke stvari. Znamo da u izdavanju tokena ne smije biti greške, oni su našli nekoliko grešaka, i zato se i taj white paper ali u trećem mjesecu evo Alex je rekao jer je on taj koji vodi sa partnerima iz Dubaija e, Bit će gotovo pa će nam to i predstaviti. Uglavnom e, ja smatram da je Skyway jedna odlična investicija. Naravno ne smijemo sav novac investirati, uvijek postoji neki rizik, sva što se može dogoditi, ali e, ono što sada nas, sada nas, raz, što nas razlikuje od onih koji su u 2014. Oni jesu imali veći diskont, ali su manje kupovali. Tada je jako teško bilo uvijediti nekoga da će nastati i jedno vozilo, da će oni potpisati bilo koji ugovor, a mi sada to već imamo. Zato, što, ja, zato je i Solar rekao, nije više pitanje rizika da li će to biti ili neće, nego je pitanje koliko možemo investirati. A da li ćemo čekati na prodaju dionica još godinu dana ili dvije, možda i pet, to ćemo mi sami odlučiti. Uglavnom, Skyway će ponuditi i reotkup dionica svima koji budu željeli prodati i prije burze. I sad ja gledam, nisam stavio ovu, a ah, jesam, evo ga. E, samo malo, ovo je od maslova. To. Uglavnom, evo, reći vam kratko što se tiče ovoga. Napravljena je reorganizacija, znači otvoren je ERSS Holding 3. I to je isto problem zašto ne možete vi vidjeti neki koji ste otplatili u 12. i 1. mjesecu svoje pakete dionica ali ono što je najbitnije da se neće ništa više dionica prodavati oni su pogrešili, prodali su veći dio dionica u holdingu 1 i zato su morali sada to preformulirati ali u biti opet 135 nekoliko milijardi dionica izlazi van znači na burzu evo ovdje piše 133 milijarde ja sam računao 139 ali možda, možda neke brojke nisam e, dobro zbrojio uglavnom e, isti broj dionica samo što će biti e, ovako sve pravno regulirano kako treba i čak na osnovu toga su rekli da će po ugovoru što imamo u memorandumu 20% neto dobiti kompanije, da će to ići sigurno gore. Znači, zahvaljujući tome, opet ćemo bolje proći i dividenda će nam biti znači, veća nego što piše u memorandumu. Ali bit će novi memorandum pa će se to ispraviti i napisat će onda točno koliko će biti. Dakle, vrlo kratko da završimo. Ove godine se završava financiranje, kreće se pripreme, su gotove već, kreće se u financiranje ciljanih projekata, to smo znali i prije dvije i pol godine, da će to biti, tako da svi oni koji žele dalje raditi, mrežu, zaraditi na bonusu, kupiti još dionice ciljanih projekata, to će moći, a oni koji ne, ne žele u ciljane projekte imat će svoje dionice i dobivat će dividendu bez obzira da li kompanija izašla na burzu ili ne. Sljedeće godine, dakle, možemo očekivati prve isplate dividende. Ja vjerujem da će dionice ove kompanije rasti, u sljedećih deset godina mogu biti 5, mogu biti 30, a mogu biti i više dolara. A svako će odlučiti kada će dionice naravno prodati ako to želi. Evo, prošlo je 21 sat. Ja se zahvaljujem na pozornosti što ste imali strpljenje me slušati večeras. Želim vam svima puno uspjeha i dalje ugodnu večer. Završava financiranje, da, to je junicki rekao, Irina Volkova je prenijela, mi smo to dva put dobili, tako ove godine definitivno se završava. Da, dividenda za ovu godinu koja će se isplatiti iduće godine. Evo, toliko. Čujemo se, doviđenja.